za Kazalon. Đurišić, pravi blok Branković. Đurišić! Mega vuče napad preko Đurišića koji će sam to na kraju. Ovdje nije bilo koša. Lopta izlazi iz obruča. Evo šanse da Mega nastavi svoju... Popović istekom napada promašio. Rudan Rori stiže s lijeve strane. Đurišić stiže i jak. Da ne ide, 14-2. Evo i četvrtog igrača koji će ući. Strašno igraju. Brzo trčanje i ovo će zakut... Mavra. Nevjerojatno. Nevjerojatno. Ovo je Đurišić. Još jedan šut, ovo je sigurno za tri. I ovo je ušlo. Uči utakmicu u Ljubljani. Stožicama je dvoboj. Đurišić. Ako za trenutak možemo staviti večerašnju završnicu na stranu, nevjerojatnu završnicu, realno. Do kraja. Potrošili su barem vrijeme. Kontra. Đurišić mora za tri. Evo je. Otvaranje bez promašaja. Kreće Đurišić. Jedan od sigurno najtalentiranijih mladića ove generacije. Ovdje se Majtunić treba. U trčanju Branković i Rudan tu skupljaju da mu pomognu, ali ide pas napolje. Spetljao se ovdje Dobrić, izgubio loptu. Đurišić ide do kraja i sada... Đurišić to... Sada ipak malo pretjerao, imamo... Brzo trčanje i ovo će... Kažnjavaju Megu. Đurišić za dva, pogađa Đurišić. Dobar sko... Bilo je 16. Đurišić s Brankovićevom visinom koja mu omogućuje možda nešto više prostora, ali forsa... Odbili su napad, 55-44. U jednom času Mega je došla na minus 4. Krasan sada. 55, Đurišić i Rej. Ide Đurišić na koš, sjajno rješenje Đurišića. Vrijednosnicama iz Osijeka u sezoni 18-19. I on se nakon toga šetao po egzotičnim državama, košarkaški egzotičnima, Koreja, Portugal. A evo nam. Rudan je gore, 5 sekundi je na satu. Gleda Đurišić, ide i Đurišić malo u soga NBA. Đurišić, uspije zatvoriti Runjić. Atraktivno Đurišić. Na treninzima Majcunić, 4 poena. Okruglih 20-10. Individualna. Đurišić. Nemoj Milo Savljević, još jedan ulazak Đurišića, još jednom Đurišića. Matica Rebec za vrč velikih plus 15 gosta.